Dame i gospodo, razgledajte Pariz odozgora! Europa Corp s ponosom predstavlja Raul, spretni dostavljač. Ej, madame Omelette, ništa nam ne smije smučkati ovaj na oko lijep dan. Emil, Kazanova. Ha, i akcija! Lucille, pjevačica. Nisi samo pjevačica, zvijezda si. Ja sam zvijezda i princeza. Kakva replika? Charles, vrlo bistar majmun. Charles, imaš predivan glas. Jesi li primijetio nešto čudno, jesi? Misliš osim raspjevanog majmuna, divovskog suncokreta i hrpe smrtonosnih bočica? Ne? I na kraju Franker. Imamo monstruma u Parizu! Divovska buha koja pjeva. Frajer. Upečatljiv golem i spreman za avanturu. E pa Dušo, došli smo vidjeti tvoj takozvani show. Ima tvoje oči i moje dlakave noge. To je monstrum! Au! Ej! On nije monstrum. Gdje je on? Ko? Monstrum! Ne želim ići u zatvor. Uhitite majmuna! Slušaj, Dušo, nisam se došao svađati, nego te spasiti. Spasiti me. Ajmo! Čekaj, pazi! Pogledaj na što liči. Oj, daj, ne dramatiziraj. Čudovišna priča u Parizu. I zapravo cijela stvar je bila jako Čarobno! Da, čarobna, to. Bila je čarobna.